prošli smo puta govorili o sunčanoj strani povijesti crkve. No, nije sve uvijek bilo divno i krasno. U povijesti su se razvijali događaji koji su crkvu natjerali na neke poteze koje danas teško možemo razumjeti, a to se posebice odnosi na križarske ratove i inkviziciju. Evo o čemu se radi. Podsjetimo se što smo rekli u prvom videu o podjeli Rimskog carstva. Vidjeli smo tada da je zapadno carstvo palo u 5. stoljeću, ali je istočno nastavilo postojati. Unatoč svim razlikama, kroz evangelizaciju je crkva radosnu vijest proširila po svim krajevima nekadašnjeg carstva. Dakle, neka je veza i dalje nastavila postojati između onih koji žive u današnjoj Francuskoj, Španjolskoj ili Turskoj. Ta veza je bila kršćanska vjera. No, od 7. stoljeća kreće sve snažnija ekspanzija jedne druge religije, islama. Muslimani krajem tisućljeća počinju okrutno postupati s kršćanima, tako da su kršćani istočnog carstva, to jest Bizanta, bili primorani zatražiti papu da im nekako pomogne. Papa Urban II stoga potiče i okuplja kršćane da prihvate zadatak pomoći onim kršćanima koji su u nevoljama zbog islama. Cilj je bio osigurati mir za hodočasnike i domaće stanovništvo. Ipak, ne čudi da se sve vrlo brzo pretvorilo u čas uspješne, čas neuspješne ratne pohode nad kojima je crkva imala sve manje i manje kontrole. To su dakle križarski ratovi, koji su, može se otprilike reći, trajali od 1095. pa do 1291. Najjednostavnije rečeno, radi se o ratovima koji su pokretani na poticaj papa, a sa ciljem oslobođenja kršćana u Svetoj zemlji. No, nije prijetnja kršćanima dolazila jedino izvana. Unutar samog kršćanstva javljali su se razni pokreti koji su unosili nerede, strah te čak i nasilnim putem širili svoja krivovjerja. Mnogi su ljudi potpali pod njihov utjecaj, pa uludo trošili novac ili se okrenuli protiv svojih susjeda i prijatelja. U tom općem kaosu došlo je do lažnih optužbi, spletkarenja, otmica, trovanja, pa su razni vlastodržci koristili priliku da se riješe svojih protivnika i neistomišljenika. Da bi toj zloporabi vlasti stala na kraj, crkva osniva inkviziciju. Inkvizicija je imala zadatak utvrditi temeljem svjedoka i dokaza je li netko zaista opasni krivovjernik ili je nevin. Ko je proglašen krivim, mogao se pokajati pa su mu se određivale neke pokore poput posta, hodočašća ili plaćanja u novcu. Oni pak koji se nisu pokajali bili su prepušteni građanskim vlastima. Nažalost, sam proces ispitivanja često je uključivao mučenje, a prepuštanje vlastima često je značilo okrutnu smrt spaljivanjem. Sve u svemu, ovi događaji povijesti crkve nam pokazuju da i kršćani, i biskupi, i papa mogu lako donositi pogrešne odluke, makar uz najbolju namjeru i makar uz držanje Biblije u ruci. Uz najbolju volju mi neke odluke i ponašanja ne možemo opravdati. Ne čudi stoga da je papa Ivan Pavao II izrazio kajanje i zatražio oprost za propuste i krivnju crkve tijekom povijesti.